Uz moju bih, dalje je bliže. Zovu je pionirkom YouTube scene u našoj zemlji. Od 2012. godine svakodnevno nas izvještava o modnim trendovima, o trendovima u kozmetici, a odnedavno nas vodi i na daleka putovanja, daleke destinacije. Savjetuje nas o braku, bračnim zgodama i nezgodama, ali još mnogo tema o kojima nas Neira Jevicki, odnosno Neira Kamerić Jevicki upoznaje i aktivno nekako sudjeluje u svim našim životima putem svog YouTube kanala. Neira, dobrodošla. Hvala prije svega na lijepim riječima. Evo, ja nekako pokušavam nabrojati sve teme koje ti realizuješ kroz svoj YouTube kanal, no čini se da ih je jako puno. Je li ti nedostaje nekad inspiracije za sve ono o čemu pričaš? Vjerujte da i mene kada pitaju o čemu snimam, ja nikad ne znam da kažem o svom životu. Šta se meni trenutno dešava, o tome i snimam. Baš danas za svoj YouTube kanal sam odgovarala na to pitanje i nikada mi za ovih 7 godina nije nedostajalo tema. Jedino mi nedostaje vremena i prostora da realizujem sve teme, ali tema sami nikad mi ne nedostaje. A u moru tih tema, koje su one o kojima pak najradije govoriš? To je teško pitanje. Ja volim najviše da snimam svoj svakodnevni život, a tu se provlače razne stvari. Znači, od stvari kao što su moda i šminka, preko putovanja, pa do na kraju krajeva svakodnevnih stvari kao što je čišćenje doma, kao što je uređenje doma, kao što je kuhanje. Tako da stvarno to se više radi o etapama u kojoj sam ja etapi. Trenutno to mi se najviše i dopada. Rekli smo na samom početku da si pionirka YouTube scene u našoj zemlji. Pa evo, kada uporedimo te neke tvoje početke i danas, koliko se ta scena promijenila, evo, šta je ono što ti najviše primijetiš od svih tih promjena? Pa znate šta, ja kada sam počela u decembru 2012. godine, ja nisam znala da mogu dobiti besplatno karmin jedan. Ja kada sam počinjala, tada još niko čak ni u svijetu nije zarađivao od toga. Dok danas ja stvarno sam ponosna da kažem da je ovo moj posao, ja od ovoga živim, zarađujem i evo već godinu dana sam full time posvećena. Ovo mi je, napustila sam svoj posao 9 do 5 da bi mi ovo bio posao i moram da kažem da to za mene je lično najveća razlika. A druge razlike, naravno da ih postoji puno, čitava scena se promijenila. Nisu tu isti ljudi koji su bili na početku i sada svi smo mi sazreli, promijenili se. Ja sam počela sa blogom, sa pisanom riječi, a pošto mogu puno da pričam, onda sam shvatila da mi je YouTube možda bolja platforma i danas sam tu najviše, naravno uz Instagram. Jesu li se promijenili možda i ambicije onih koji se počinju tek baviti YouTube-om? S obzirom, evo ti kažeš na početku, nisi to počinjala radi neke financijske koristi. Danas se čini se nešto drugačija situacija. Svi očekuju da će profitirati od YouTube-a. Tako je, zato što svakodnevno vidimo taj glamur, takozvani YouTube života. Kod nas još uvijek to nije toliko glamurozno, ali već da ne pričam ni o svijetu, ni o Americi, nego pričam o našem regionu. Tu su već ljudi žive i zarađuju daleko više od prosječne plate, po 4-5 puta veće od prosječne plate. I onda mlađi, pogotovo ljudi koji gledaju, misle da je to zaista unosan posao. I ne mogu da kažem da nije, ali od 100 ljudi koji to počnu da rade, jedno će možda da uspije da zarađuje, da živi od toga i da dobro na kraju krajeva živi od toga. Ali ja često dobivam, kada god pitam da mi postavljaju pitanje u vezi YouTube-a, najčešće je pitanje kako početi zarađivati, kako doći do sponzora, kako se proslaviti. Ja nisam ovo počela da proslavim, ja sam da se proslavim, nego da podijelim neko svoje znanje koje sam imala u to vrijeme sa drugim ljudima, tako da definitivno se vidi velika promjena u tome, u motivu samog započinjanja YouTube-a. Da, evo, i sama si rekla da je mnogo mladih ljudi koji svakodnevno žele zapravo da se bave YouTube-om, da žive od toga, da zarađuju. Je li to zaista tako lako? I evo, šta bi ti savjetovala svima onima koji možda u ovom trenutku nas gledaju, upravo razmišljaju da u narednim danima ili mjesecima započnu taj biznis? Šta je ono što moraju znati prije nego se upuste u sve ovo? Pa ja trenutno ove sedmice snimam video Sedmica o životu youtubera i baš sam snimala to od početka do kraja, šta treba, šta podrazumijeva moj radni dan, da to nije samo sjesti i snimati. Ljudi ne znaju koliko tu ima iza scene stvari tehničkih, od pisanja marketinških planova, prijedloga klijentima, traženja klijenata koji će vam omogućiti da vi živite od toga, preko snimanja, sjedenja satima za kompjuterom i editovanja, ali to je sve kada postane malo ozbiljno. ozbiljnije. Koliko želite da započnete, da se oprobate, sve što vam treba je internet i nešto čime ćete se snimati. Tako da ja stvarno ne mislim da je teško početi, teško je opstati, jer smo svjedoci koliko postoji YouTube kanala koji su počeli i nisu nigdje završili, ali meni je ovo stvarno nešto što me drži od prvog dana i što volim da radim od prvog dana i što sam radila i kada nisam zarađivala od toga. Dugi niz godina sam ulagala sav novac koji sam imala u kamere, u kompjutere, u programe za editovanje, na kraju krajeva i u putovanja i u odjeću i šta ću ja pokazati publici. Tako da zaista to se tek kasnije, nakon nekih 5-6 godina, meni počelo isplaćivati. Tako da preporučujem onima koji žele da probaju, i ja znam da ne bi mogla biti ovako posvećena ovome, da mi ovo nije full-time posao, tako da sam zbog toga u stvari sretna što ne moram da radim posao 9 do 5 plus ovo, jer ne bi uspjela da radim kvalitetan kojim sada radim. Čini mi se da je pored vremena potrebno dosta istrpljenja, da nekako taj uspjeh ne dolazi baš odmah. Tako je. Nekome dođe odmah, nekome dođe nakon 3 mjeseca, nekome dođe nakon godinu dana. Ja sam svoju publiku gradila polako, ali sigurno, i zaista meni je trebalo 7 godina da dođem do 21.000 subscribera, što mnogim ljudima zaista i nije mnogo. Ima ljudi koji počnu pa to do toga dođu za pola godine. Međutim, ja znam koliko je moja publika privržena meni i znam kakav odnos imamo, i to vide zaista i brendovi, i stvarno imam tu sreću da sarađujem sa velikim svjetskim brendovima, da su prepoznali moj kvalitet, tako da mislim da se isplatilo sve te godine što sam ulagala i trud, i vrijeme, i novac, i strpljenje, i sebe na kraju krajeva. Čini se da taj recept za uspjeh, magični recept, naravno ne postoji, ali samim tim što se svih ovih godina na YouTube-u, čini se da je tvoj najveći uspjeh to što si ostala nekako jedinstvena, što ne pratiš modne trendove i što imaš to neko samopouzdanje kojim zračiš. Šta je za tebe bitno, odnosno šta je ono osnovno na čemu trebamo graditi svoje samopouzdanje? Često ističeš da to nije samo fizički izgled, što većina youtubera, nekih beauty blogera i blogera promoviše. Ne, svakako nije. Mislim da je to zadovoljstvo samim sobom, da na vas ne utiče to šta drugi pričaju o vama, nego da to je nešto što dolazi iznutra. Ja imam tu sreću da zaista imam unikatno samopouzdanje koje imam od uvijek, na kojem nisam morala da radim, i ja sam mislila kada sam bila mlađa da to svi imaju. I tek kada sam sazrela i malo napudla na određen broj godina, shvatila sam da čak ni djevojke koje su nekim ljudima pojam ljepote nemaju samopouzdanja. Tako da sam se potrudila da pričam malo o tome, da snimam video o samopouzdanju, da pomognem ljudima. Naprimjer, meni je jedan od omiljenih videa koji sam snimala kako biti debel i biti okej sa tim. I taj video bi voljela da pogleda svaka djevojčica, i koja ima više kilograma i koja nema, jer zaista danas apsolutno, mislim da smo svi svjesni toga da izgled nema veze sa samopouzdanjem, i ja sam samo svjesnija, sve svjesnija i svjesnija koliko imam sreće zbog toga što ja stvarno volim modu, volim da uživam u modi, i nikada nisam rekla ja to ne mogu da nosim, nego sam našla način kako to da prilagodim sebi. Čak trendovi za koje ne bi nikada rekla da ih mogu nositi, na kraju sam uspjela. Tako da mislim da to, ja stvarno se trudim da na svom kanalu osnažujem svoju publiku iznutra. Sve je to okej, ja volim modu, ja volim i trendove, ja volim i šminku, ali to ništa nam ne vrijedi ako mi nemamo jaku ličnost, jako samopouzdanje. Tako da ja neću reći da stavljam samo na to naglasak, jer ja na sve stavljam naglasak, stvarno volim sve da snimam, ali mislim da je daleko bitnije iznutra zračiti nekim samopouzdanjem. I to je možda se na to i nadovezuje to što ja nemam apsolutno, jako rijetko imam negativnih komentara na svom kanalu. Naravno da se tu i tamo koji provuče, ali mene to ne dotiče, i onda su valjda shvatili ti ljudi da mene to ne dotiče, onda mi neće ni pisati gluposti. Dok drugi ljudi zaista doživljavaju nasilje, online nasilje, ali valjda su shvatili da ja nisam podložna tome, i zato mislim da je bitno svako ko ulazi u ovu priču da ima debelu kožu i da dobro zna svoje vrijednosti i da ga niko drugi ne može poljuljati. Iz nekih razloga ovim poslom se bave puno više žene nego muškarci, barem kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i region. Ali evo, ti si nedavno u sve ovo, u cijelu priču uvukla i svog supruga. Kako se on snašao i kako se uopće nosi sa popularnošću i sa svim onim što YouTube posao danas? Znate što, on je potpuna suprotnost meni karakterno. U svemu se slažemo savršeno, imamo iste ciljeve, imamo iste poglede na život, ali karakterno smo potpuno se drugačiji, ali onako tih, šutljiv. I kada snimamo vide, kada editujem, to je veliki problem jer ja glasno pričam, on tiho. Ali nekako se snašao. Ne mogu da kažem da je voljno ušao u to, nikada ga nisam tjerala. Nikada ne bi ga tjerala da radi nešto čemu nije, što on ne želi da radi. Međutim, nekako vremenom, pa uz mene, pa uz moje videe, on je malo pomalo zaista i došao do toga da se voljno snima. Čak neke videe snima da on želi da snimi, što je meni nevjerovatno. Vidi se koliko godinama se to mijenja i vidim koliko, dokle sam ja dospjela. Jer sam i ja ista takva bila na početku, možda stidljiva, možda ne toliko elokventna, možda mi je trebalo duže da snimim jedan video i onda i uz njega vidim koliko sam ja napredovala jer vidim koliko je on proteklih godinu dana kako aktivno zajedno snimamo. Imali smo jedno vrijeme i zajednički YouTube kanal i pogotovo videa sa putovanja. Zaista je tu često i mislim da je jedan veliki razlog tome što ga publika zaista voli i onda on želi, kada već ljudi žele da ga gledaju, onda zašto da se malo i ne snima, iako naravno ni upola u mjeri kao ja, ali zaista daje sve od sebe i publici je zanimljiv upravo iz toga što je u potpunosti različit od ljudi koji se snimaju. Onako ima neke sarkastične izjave, nije glasan, ne kaže puno, ali kada kaže to je nešto tako ironično. Tako da zbog toga ga ljudi vole i meni je drago zaista da imamo te uspomene prije svega na kameri, jer ja često upalim naše videe, na primjer sa Tajlanda ili iz Turske, sada što smo bili nedavno, i volim opet da pogledam kako nam je lijepo bilo, tako da mislim da je to u svemu ovome neprocijenjivo imati tako zapamćene uspomene u današnjem vremenu kada niko ne snima i ne izrađuje slike više. Je li teško sačuvati privatnost u ovom poslu? Da li tvojim najbližim smeta možda što su toliko medijski, odnosno eksponirani na YouTube-u, možemo to tako reći? Pa znate šta, mislim da svako pokazuje onoliko koliko želi. Ja nisam privatna osoba i tačno imam u svom životu liniju šta hoću da kažem, šta neću da kažem. Ja ne miješam u ovaj posao ljude oko sebe koji ne žele da budu u tome, ali nekako što dalje sve više i žele. Naprimjer, gledala sam video prije 3 godine gdje ni moj muž ni moja sestra nisu htjeli da se pojave u videu. Sada on snima sa mnom, ona ima svoj YouTube kanal. Znači, to je nešto što je vremenom došlo, na kraju i moja baka je postala medijska ličnost jer smo kuhale nekoliko puta zajedno. Kako je zoveš? Omama? Omama, da. To je mađarski, pošto je ona porijeklom iz Hrvatske na granici tamo sa Mađarskom. I to je svima bilo zanimljivo zašto Omama, ko je Omama. I onda je Omama postala medijska ličnost i svi traže još da sa mama snima. Onda sa mamom kada snimam, sa tatom kada snimam, svi traže više toga. Publika traži da pokazujete privatnost. Ja imam tačno povučenu liniju šta pokazujem, šta ne pokazujem. Snimit ću isključivo one ljude koji žele da budu snimljeni. Nikada neću nikoga na silu snimati i prepustila sam njima nekako da to malo pomalo da se ubacuju. Isto tako privatne stvari koje dijelim. Meni nije problem ni sjesti sad s vama na kafu i ispričati vam neke stvari. Te stvari ću podijeliti na YouTube. Ali ono što neću podijeliti sa ljudima na kafi, neću reći ni na YouTube-u i neće niko ni saznati vjerovatno nikada za to. Sreća, to je manji dio stvari i to je većinom su stvari koje se tiču života moje porodice i drugih ljudi, ali ono što se tiče mog života, naravno u konsultaciji sa Tiborom, mi to i podijelimo online. Bilo je teško dogovoriti ovaj razgovor. Dragi gledatelji, oni koji pratite Neiru i njenog supruga Tibora, znate da oni dosta putuju. Tako je bilo i ovog puta. Evo šta nas to novo očekuje na vašem zajedničkom kanalu i možda neka egzotična nova putovanja. Pa sad, mi smo se taman sada vratili iz dvosedmičnog putovanja u Tursku. Ja sam samostalno organizovala i ljudima je jako zanimljivo bilo jer smo posjetili nekako sve od Turske, Istanbul, Kapadokiju, Efes, Pamukkale, Česme, Alačati. Zaista smo napravili jednu veliku turu po Turskoj i to je ljudima bilo veoma zanimljivo i to je taj bio neki naš veliki godišnji odmor. Sada trenutno nemamo ništa u planu sa zajedničkim putovanjima. Ja opet idem u Beč kao i uvijek jer mi tamo živi veliki dio porodice. Tamo sam često i onda ćemo da vidimo, Tibor je potrošio godišnji odmor pa sad trenutno ne možemo ništa da planiramo od iduće godine. Ja imam sa sestrom svakako planirano jedno egzotično putovanje, ali još uvijek se premišljamo gdje bi išle. Tako da putovanja nikada ne fali na mom kanalu, to je svakako. Tako da vam ostaje da pratite i da vidite. Hvala ti, Neira, što si bila naša današnja gošća. Nadamo se da ćemo uskoro ugostiti i Tibora zajedno s tobom, pa da nam on prenese te utiske kako to izgleda iz njegove perspektive. Hvala još jedan put. Hvala vama.